se čudesno pojavio nad učenicima, očistio vam srca od zla i obasio vas svojim svjetlom. Amen. Duh Sveti ujedinio je narode različitih jezika u zajedničkom ispovjedanju vjere. Njegovim darom i vi ustrajali u vjeri, te živeći u nadi, jednom prispijete u vječno blaženstvo. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Amen.